Na prvoj ovogodišnjoj sjednici gradskog vijeća u Oroslaviju među prvim točkama dnevnog reda bila je ona vezana za smjenu postojećeg predsjednika vijeća Kristijana Sojića, odnosno izbor novog predsjednika vijeća na čiju funkciju izabran bivši gradonačelnik Oroslavija iz redova SDP-a Ivan Tuđa uz potporu vijećnika SDP-a, HDZ-a i HNS-a. Jednostavno, kako bi rekli, meni je najmanje šteta. Ja nemam više nikakvih političkih ambicija, pa me ne bo niko valjda prozivao zbog toga da sam koalirao pod navodnicima s HDZ-om, nego jednostavno, evo, nije bilo ovakva ta odluka ni s moje strane da to prihvatim, ali ni tihove da oni prihvate mene, ali jednostavno nismo imali izbora. Mi smo od trećeg mjeseca prošle godine tražili da se smijeni predsjednik gradskog vijeća, koji je daleko od toga da on nije radio za grad. On ne može raditi više nego svi do sad. Ali to je subjektivan dojam. Znači, subjektivan dojam vijećnika koji su njega birali je da on više ne može voditi te vijećnika koji su ga birali. Ne? Mislim da je važno tu istaknuti da, onak je zapravo smo tvrdili cijelu prošlu godinu, da vijećnici Branko i Stanko, Čičko, Ivan Tuđa, Danko Pušćenik, gospodin Posavec, gospodin Crnec, gospodin Gradičak, da su cijelo vrijeme surađivali. I sad su to konačno se odlučili napraviti. Postupak koji traje 10 minuta se odugovlačio 10 mjeseci i eto, imamo novog predsjednika vijeća. Novi predsjednik vijeća istaknuo je da je već radio u sličnim uvjetima kao gradonačelnik gdje nije imao većinu u vijeću, te da će mu to iskustvo sigurno pomoći i danas. Te pozvao gradonačelnika na suradnju. Ja znam da hoće, ja sam to prošao, 4 godine sam radio s vijećem u kojem nisam imao većinu, ali smo se sve na kraju dogovorili. Naravno da se mogli napraviti više, uvijek se mogli napraviti više, ali oni su dali svoj doprinos. Ne? Znači, nije da su oni, da je ta većina bila stalno protiv mene ili da smo mi se stalno svađali. Ne? Oni su isto tako imali dio odgovornosti i to nam je pomoglo da možemo bolje konstruktivnije raditi. Velim, ja već sam više puta rekao, mi smo imali svega nekoliko točaka oko koje se nismo uspjeli dogovoriti i koje su se u zadnji čas mijenjale pred samu sjednicu vijeća, neće sve moralo ići dogovorno na dnevni red. Pa to nisam čuo. Mislim, gledajte, predsjednik vijeća ili kogod iz njegovih redova je prije možda ni 10 dana izjavio da sam ja prevarant i da puno zujem, a malo meda dajem. Tako da, mislim da, pa znate kej, ja se neću ulaziti u nikakve takve sukube, niti na vlakuše, pa ljudi bi pokazali ko puno zuji, ko malo zuji, i to je to. Usvajanjem rebalansa gradskog proračuna osigurana su sredstva za projekt izgradnje slačionica za NK Oroslavije. Ususret samoj sjednici, članovi kluba, djeca i roditelji okupili su se ispred gradske vijećnice kako bi dali podršku za izglasavanje navedene točke. Mi smo svi veseli, to nam puno znači. Puno nam znači kad je odluka donesena jednoglasno. Znači, sve stranke su se složile i mi nismo politička stranka, puno djece je tu i slačionice su potrebne. Djeca nam odlaze u druge klubove koji imaju bolje uvjete. Sad se nadam da se to više ne bude u sljedećem razdoblju događalo. I sad je na gradonačelniku sljedeći korak da potpiše ugovor. On je obećao da bude to uskoro i da bude do kraja godine slačione gotove. Sportske slačione kreću, mislim da je to jako važno. Mislim da svi skupa danas ovdje i ovi ljudi i djeca koji su došli, danas skupa pišu povijest, jer su ruku na srce pokušalo se bi odugovlačiti ili nekaj. Mislim, takva je praksa bar do sad pokazala, ali svi ti ljudi su se zborili i mogli bi danas sutra reći ja sam bil tu i ja sam zaslužan, ja imam dijel ovome. Jer, ma to je najbitnije, da grad ide naprijed i da se stvari gradiju. Mi nemo stali, kako god bila struktura u vijeću, ja nem stao. Ja sam pokazao do sada da uvijek ima načina kad ima volje i u tome me ne je spriječilo nišće. Gradonačelnik se osvrnuo i na, kako kaže, prkos većine vijećnika vezano za prijedlog smanjenja sredstava za razvoj turizma te sukladno tome povećanju sredstava za sufinanciranje sportske zajednice, jer je prijedlog gradonačelnika da se navedena sredstva uzmu iz proračunskog viška, a ne od sredstava za razvoj turizma, bio odbijen. A gledaj, kada ono, to je truc. Znači, imamo višak prihoda, taj višak se nije stvorilo samo od sebe. Znači, ono,
Pa ljudi moji, pa do prije dvije godine smo trošili u godinu i pol 100.000 kuna na tonere za printanje. Znači, ono, sad trošimo 15 do 20.000 kuna. Da ne govorim da su se počeli najmovi koje gradskih prostora koje imamo, počeli su se naplaćivati. Dakle, počeli smo stvarati prihode. Počeli smo racionalno raspolagati s gradskim novcem. Znači, počelo se gledati na svaku kunu i sad kad imamo višak, sad se onda ovakve stvari trus događa. Ma i okej. Okay. To je ono kaj je žalosno i tu si ne nemamo pomoći. Na kraju valja istaknuti kako su uz novog predsjednika vijeća izabrani i novi potpredsjednici Branko Čičko, SDP i Zlatko Posavec, HNS.